bavili istraživanjima vezano uz proizvodnju. Hvala Ivana. Hvala što ste došli, vam hladno. Sad ćemo prohodati pa ćemo se zagrijeti. Profesore, hvala lijepa, ovo je činjenica, znači ja kad sam došla i dobila dijagnozu i došla s idejom da bi radila MS-Tok udrugu, onda ste me podržali i evo od tad mi imamo udrugu i radimo taj MS-Tok s ciljem evo da informiramo oboljele sa svim novim saznanjima. Danas mi se javilo dosta novo oboljelih i čini mi se nekako koliko god smo tu priču već 1000 puta prožvakali, možda i ne bundeku i sve, da bi možda odgovorila na nekakva osnovna pitanja. Pa da krenemo od početka, zašto? To su me baš malo prije pitali, zašto nastaje multipla skleroza? Što danas kažu znanstvenici? Točan razlog se ne zna. Zna se da postoji niz rizičnih čimbenika da nastane multipla skleroza. Jedan od najvažnijih je infekcija Epstein-Barr virusom i danas se zna da osobe koje su kasnije u životu, a to znači iza 5. ili 6. godine života, bilo u kontaktu s Epstein-Barr virusom prvi put, imaju povišen rizik od nastanka multipla skleroza, osobito ako je ta infekcija bila klinički manifestna. Znači ako su postali simptomi te infekcije kao što su to je infekcijozna mononukleoza, povišena temperatura, otečeni limfni čvorovi, jetra i sl. Drugi rizični čimbenici su manjak vitamina D. Zna se da osobe koje razviju multiplu sklerozu imaju značajno niže razine vitamina D nego osobe koje ne razviju multiplu sklerozu i danas se već zna da recimo osoba koja je oboljela od multiple skleroze za vrijeme trudnoće dok je njegova majka bila s tom osobom trudna, imaju niže razine vitamina D. Tako da ta razina vitamina D još rano u razvoju izgleda da ima ulogu u nastanku autoimunih bolesti, pa tako i multiple skleroze. Ali kažem, točan uzrok multiple skleroze se ne zna. A recite mi sad kad znamo nekako ta sva saznanja i sve, postoji li zapravo, da li je vjerovanje u nekakvu prevenciju uopće realno? Pa je realno zato što čak i postoje sad i klinička ispitivanja gdje se gleda da li nadoknada vitamina D rano u razvoju još u dječjoj dobi može spriječiti nastanak multiple skleroze kasnije ili odgoditi njen nastanak, ali to je još uvijek, kažemo, povoljno. Gdje smo danas sa tom? Mi se uvijek hvalimo nekako što se toga tiče, dakle Hrvatska kao država ima dostupne uistinu sve terapije, ispravite me ako nešto nema, ali mislim da imamo gotovo sve dostupno što je na raspolaganju kada govorimo o lijekovima za usporavanje bolesti. Kako je uopće stanje? Dakle, da li možemo biti zadovoljni s tim terapijama? Da li već imamo nekakve rezultate? Te su terapije relativno nove. Treba li ih se plašiti? Koliko su one na tržištu i kako ih oboljeli prihvaćaju? Pa stanje je trenutno izvrsno. Znači, stanje u dostupnosti lijekova za multiplu sklerozu je izvrsno, samo što mi imamo problem taj da smo godinama ne liječili multiplu sklerozu. Pa nažalost imamo osobe koje su već u uznapredovoj fazi bolesti kojim ne možemo pomoći. Ali svim novodijagnosticiranim je danas vrlo jednostavno pomoć u liječenju multiple skleroze, jer imamo dostupne zapravo sve lijekove kao i svagdje na svijetu i koje bolesnici mogu dobiti onda kad im treba. Tako da s te strane je za novo dijagnosticirane puno bolje nego za neko koji ima sad 20 godina. Dobro, dakle oni imaju nekako i bolju prognozu, jer su istraživanja pokazala? Istraživanja nebrojena pokazuju da se prirodni tijek multiple skleroze značajno promijenio. Znači kad nismo imali nikakvu terapiju, nakon 25 godina trajanja bolesti, 80% ljudi je završilo sa nekom vidu pomoći u hodu. Danas taj broj pada ispod 10%, samo sa ovim jednostavnijim lijekovima, interferonima ili sličnim, a sa ovim lijekovima visoko učinkoviti taj broj bi trebao biti još značajno manji, tako da zanemarivo. Što je dostupno od novih terapija? Da li se pojavilo nešto novo i što je sa drugim oblicima bolesti? Nekako se stalno vraćamo kod uzimanja terapije. Znamo da multipla skleroza ima nekoliko oblika. Za koje oblike zapravo terapija učinkovita, za koje nemamo još nešto? Znači najučinkovitija i zapravo jedina učinkovita terapija je za rano relapsno remitirajuću multiplu sklerozu. Znači kod nekog kog se postavi dijagnoza i započne terapija unutar par mjeseci od postavljene dijagnoze, tu je učinkovitost lijekova najbolja i odnosno ta bolesnik zapravo može vidjeti kako terapija može pomoći. Za sve ostale oblike bolesti terapija je djelomično učinkovita, pogotovo za sekundarno progresivnu i za primarno progresivnu, gdje sada dostupni lijekovi tek usporavaju ono što se neizbježno događa, to je nepovratna neurološka onesposobljenost. Nemamo još uvijek terapiju koja bi recimo dovela do remijelinizacije. Nemamo terapiju koja može
Popraviti oštećeno. Oštećeno, tako je, toga još uvijek nema. Toga još uvijek nema. Koliko smo blizu toga? Vi ste Još znanstvenik. nismo blizu toga. Nismo. Zato A što je razlog? Zato što je neuron, a to je glavna stanica koja čini živčani sustav, jednom kad se ošteti nema povratka. To mi je problem. I onda kad mozak se opetovano oštećuje upalom, dan za danom, on ulazi u taj začarani krug da više ne može se oporaviti, nego ide u kontinuiranu progresiju. To je karakteristika središnjeg živčanog sustava, a s druge strane on je jako zaštićen od ostalih dijelova našeg tijela, jer imamo tu krvnu moždanu barijeru gdje ništa s periferije ne može ući u mozak, ni obrnuto. I onda kad on uđe u svoj taj začarani krug, jednostavno dolazi. Zapravo sve neurološke bolesti na kraju, kronične, završe isto. Istim putem. Znači, na kraju. I to je taj razlog zbog kojeg ne možemo zapravo doći ni do lijeka. Tako. Što je ono što sad znanstvenici rade u svijetu? Na čemu se trenutno recimo najviše radi kod multiple skleroze? Pa trenutno se razvijaju BTK inhibitori, to je terapija koja je slična B stanicama, samo za razliku od ove do sada prisutne terapije, ona ulazi u živčani sustav, znači može proći tu krvnu moždanu barijeru i može djelovati i na stanice u mozgu, pa se nadamo da će ta terapija biti puno bolje učinkovita na progresiju bolesti nego što je do sada. Kada te terapije na kojima se sad radi možemo zapravo uopće očekivati? 4 do 5 godina. 4 do 5 godina. To je zapravo dobra vijest. To je dobra vijest. To je dobra vijest. Evo da nešto dobro kažemo, nekako dobru vijest. Recite mi, da malo prođemo, što savjetujete oboljelima od multiple skleroze? Evo, vi imate mnoštvo pacijenata, ovdje nas je puno. Uz ovo uzimate terapiju, ali smo zaključili da je to zapravo jedino što može usporiti razvoj nekakve bolesti koja je progresivna. Što su nekakve osnovne stvari čega bi se mi trebali držati i da je to pod moraš? Pa trebali bi se držati zdravog života kao i svi ostali ljudi. Znači redovita tjelovježba, zdrava prehrana, to je ono što je zapravo jako bitno, jer neko koji ima ograničenu pokretljivost, to je sam po sebi rizik ne samo od cerebrovaskularnih bolesti, kardiovaskularnih bolesti, infekcija koje samo multipla skleroza nosi rizik. Tako da zdrav život je ono što definitivno je za svaku osobu bitno, a za osobu s multiplom sklerozom još bitnije jer ima i ovu kroničnu bolest koja na sve to utječe tijekom razvoja. A što bi bila zdrava prehrana? Tu se mi jako bunimo. Mi bi, ne znam, neko kaže nemoj jest ovo, neko kaže nemoj jest gluten, neko kaže nemoj jest šećer, neko kaže... Mislim, što znači zdrava? Zdrava prehrana znači balansirana, zdrava mediteranska prehrana. Znači, mediteranska. Mediteranska prehrana je trenutno... Za nju jedino postoje... Slavonija će slati u Dalmaciju. Znači, mediteranska prehrana je jedina vrsta prehrane koja dokazano djeluje na smanjenje rizika od kardiovaskularnih bolesti. A bolesnici s multiplom sklerozom imaju povećan rizik od kardiovaskularnih bolesti. Tako da definitivno zdrava mediteranska prehrana je nešto što treba preporučiti. Profesore, što je s onim, kad se razbolite od multiple skleroze, onda vas ovako nazove svako i kaže ja sam pročitao, ti bi trebao marihuanu, ti bi trebao D vitamin pit stalno, ti bi trebao ovo, ono, šta je zapravo sa svim tim, jesu li to tabuji, mitovi, kako ćemo to nazvati? Ili sad kažemo, zdravo se krećete, vježbajte. Mnogi još uvijek kažu, nemojte vi pretjerivati s vježbanjem, vi ćete se pregrijati pa će biti ovako i onako. Što je zapravo realno? Pa to definitivno nije točno, znači kod svake osobe to pregrijavanje djeluje drugačije i to nije nešto što može nepovratno oštetiti funkciju, nego ako se pregrije osoba, bilo da je to zbog tjelesnog vježbanja ili zbog infekcije pa ima povišenu temperaturu, mogu se vratiti simptomi koji su bili prije prisutni, a onda kad se ohladiš, to nestane. To nije nikakav prolazno stanje. Kad se jednom dogodi, onda će osoba znati do koje mjere može vježbati da se to ne bi dogodilo. I postoje različite metode kako to spriječiti, da se rasladi prije vježbe i slično. Tako da to definitivno nije nešto što bi trebalo spriječavati kod nekog ima multiplu sklerozu. Isto tako, marihuana definitivno nije lijek za multiplu sklerozu. Ona može pomoći kod nekih simptoma, ali da djeluje na tijek bolesti ne djeluje. Zato što postoje, kao sa svakim lijekom za multiplu sklerozu, kako postoje istraživanja da je on učinkovit ili nije učinkovit, tako postoji za marihuanu da nije učinkovit u sprječavanju progresije bolesti, ali je učinkovit u sprječavanju, odnosno smanjenju simptoma boli i spasticiteta. Dakle, olakšavanje simptoma. Ne lijek, nego olakšavanje simptoma. Što je sa trudnoćom i multiplom sklerozom? I tu smo puno govorili i da li danas
žene koje žele ostati trudne i na terapiji su, da li postoje terapije koje one onda mogu uzimati i tijekom trudnoće i kako je zapravo iskustvo žena koje rađaju sa dijagnozom? Pa zapravo je iskustvo kao i kod svake druge žene. Znači, mi danas normalno govorimo, znači trudnoća je jedno od pitanja koje ja prvo postavljam kod postavljanja dijagnoze, jer naravno o tom ovisi koju terapiju žena može dobiti, ali ako neko ko ima vrlo aktivnu multiplu sklerozu, gdje moramo odgoditi trudnoću i započeti aktivno liječenje, sve se može isplanirati. Tako da danas nema apsolutno nikakve prepreke da žena s multiplom sklerozom nema potom svoje djecu koliko god htjela. A kako su vaše iskustva pacijentica prema onome što smo čuli u razgovoru sa majkama? Većina žena zapravo u trudnoći bude odlično, vjerojatno zbog samog tog stanja u Tako kojem... je, sama trudnoća štiti od relapsa u multiploj sklerozi, međutim ono što postoji problem je da nakon trudnoće, kad naglo padnu hormoni, postoji rizik od tog postpartalnog relapsa i pogoršanja bolesti. I to je zapravo, tu trebamo napraviti dobar balans i pokušati spriječiti da se to dogodi. A postoje brojni načini, opet terapijski, da to napravimo. Dakle, u pravilu bi tu i trudnoću zapravo trebalo u suradnji sa neurolozima kao i sa odraditi sve. Dobro, evo, ono što me zanima je li nam nešto novo na tržištu od terapija i kako funkcionira prelazak s terapije na terapiju. Naime, često nam se javljaju pacijenti sa nuspojavama lijekova. Naravno da nuspojave ne treba možda reagirati na prvo, ali što biste posavjetovali, evo, svima koji nas slušaju? Što su nuspojave koje kazuju da vi trebate promijeniti terapiju? Je li to uopće moguće, prebacivanje unutar terapije? Zbog nuspojava je moguće normalno prebaciti s jedne terapije na drugu, to nije nikakav problem. Koje su to? A za svaki lijek imamo drugačije nuspojave i to je opet individualno. Neko već na prvu nuspojavu reagira da više ne želi uzimati taj lijek, to je sve opet jako individualno i treba dobro razmotriti koja je korist od liječenja i izvagati koliko te neželjeni događaji utječu na svakodnevni život osoba. To je zapravo nekakva osnovna misao vodilja s kojom se treba voditi. Isto tako, koliko se događa da pacijenti, ukoliko imaju te nuspojave, onda odustanu od daljnjeg liječenja i koliko je to zapravo pametno? Pa to definitivno nije dobro da osoba sama odustane od liječenja, ali danas, kažem, postoji jako puno lijekova i uvijek se može naći odgovarajući lijek, odnosno lijek koji će toj osobi odgovarati da ga može kontinuirano uzimati. Nekad je to malo duži proces, ali se uvijek može naći terapija koja odgovara. Tako, ali nažalost neki ljudi odustanu nakon probaju prvi lijek, vide da ne paše i onda odustanu od terapije, što definitivno je najlošiji ishod koji može se imati. Što je sa neurorehabilitacijom, da to tako nazovemo? Što je ono kad završite relaps, pa ok, ili ste se pokrpali sa kortikosteroidima da to brže prođe ili niste, ovisno o stanju. Što je s tom neurorehabilitacijom? Što bismo trebali napraviti? Treba li svaki oboljeli od multiple skleroze ići jednom godišnje u toplice? Treba li svaki oboljeli od multiple skleroze ići 2 puta godišnje na fizikalnu terapiju? Ima li tu uopće ikakvih pravila? Ne treba ići definitivno. Znači neko ko ima vrlo mal stupanj neurološke nesposobljenosti, a pri tome recimo mislim da ima samo živahne reflekse na pregledu, a takvih osoba ima puno, nema potrebe da ide na rehabilitaciju, može ići u teretanu, trčati, vježbati, plivati ili bilo što drugo što može raditi osoba koja nema multiplu sklerozu. Ali kod nekog koji ima izražen neurološki deficit, znači slabost noge, slabost ruke, smetnje, koordinacije i slično, za takve osobe definitivno potrebna fizikalna rehabilitacija. Tako da to sve opet ovisi od osobe do osobe. Od osobe do osobe. I to nije nešto što je ono must have, zato što tamo negdje piše, nego zapravo treba, opet se vraćamo u suradnji sa neurolozima. Za kraj ću vas pitati ono čemu se svi nekako veselimo, o tome puno govorimo, a ne znam koliko smo blizu, a to je nešto što se zove MS centar. Sad, ako možda ovdje svi ne znaju što mi nazivamo MS centrom, znači to bi bila nekakva, znači pri nekoj od bolnica, što bi meni bilo logično da je referentni centar za multiplu sklerozu KBC Zagreb, znači MS centar, u kojem bi oboljela osoba od multiple skleroze zapravo imala ne samo neurologa, nego i sve ostale liječnike koji su potrebni za oporavak, liječenje i tako dalje. Je li to realno očekivati u Hrvatskoj? Kakva je praksa dalje i jesmo li mi na korak do tog MS centra? Pa jesmo. Znači, mi radimo aktivno na tome i jedno kroz par godina nadam se da će se to i ostvariti. To će znači upravo to, da imamo multidisciplinaran pristup i da li... Sa svim potrebnim što je potrebno za skrb osoba s multiplom sklerozom.
Hvala vam lijepa, evo za kraj možda vaša poruka, danas je svjetski dan multiple skleroze, pa evo pacijentima općenito onako jedna rečenica, vaša poruka, iako ste rekli evo ukratko sve, ali možda što biste izdvojili? Pa ono što je najbitnije je, ja to uvijek ponavljam lječice, zato što neliječena multipla skleroza uvijek ima najgori ishod bolesti. Možda ne danas, možda ne za mjesec dana, možda ne za 5 godina, ali za 10 ili 15 godina sigurno da. I svako ko je odbio terapiju se gotovo bez iznimke nakon 15 do 20 godina vraća, odnosno mi više ne možemo ništa napraviti. To je ono što je zapravo najteže. Znači dođete na vrijeme. Hvala vam profesore Habek na evo 8 godina dolazaka i praćenja nas od srca. Evo ja ću prepustiti mikrofon dalje svoje kolegici, a vama hvala što ste nas saslušali. Ako budete imali pitanja, mi se nadamo da ćemo napokon sad nakon pandemije malo krenuti obilaziti Hrvatsku sa našim predavanjima. Hvala vam. Hvala profesoru Habeku i našoj Mirjam. Ja neću pričati dugo ovako